Dragi gruntovčani, evo nas ovaj put direktno iz hladnjače na Grunteku. Nakon tjedne pauze, vrijeme je za najavu sljedeće tjedne dostave, a ovaj tjedan rokamo sa najvećim masama u košaricama od cijele sezone, osim možda sljedeći tjedan kad bude možda još više, ali ovaj tjedan ćete u velikoj košarici naći do 15 kg povrća vašeg omiljenog Grunteka. Ajmo vidjeti šta nas čeka u kašeti. Znači, paradajza ima ko u priči, kako velikog, tako i čerija. Čerija ćete naći čak 400 grama, a velikog ćete naći prekrasnog, sočnog, slatnog paradajza sa oštećenjima na površini od visokog vlažnog vremena. Načeli su ga štetnici, ali se poluzatvori i ako pogledate iznutra je savršeno očuvan. Tikvice i patliđani u različitim veličinama, pa nemamo točno brojku koliko čega. Patliđana ćete isto naći zbog vlažnog vremena malo ovako izvana oštećeno, ali iznutra će biti apsolutno netaknut. Imajte na umu, ako ga režete, ako ga ostavite na zraku, on će oksidirati i potamniti. Naći ćete po jednu glavicu kupusa, apsolutno paprike na koje ste već navikli, plitve i po 3 glavice različite salate. A ovaj tjedan volim ljuto. Ovo je znači Etna i Thunder Mountain Longhorn. Nemojte se praviti pametni i probati ih jesti u komadu cijele svježe, osim ako niste spremni pretrpiti posljedice. I da završimo sa slatkim završetkom, u velikoj košarici, kao i planirano, lubenica i dinja, apsolutni spektakl, a u maloj, iako nije planirano, dinja, pošto su jako dobro rodile, pa ih ima malo više, pa smo ih iznimno stavili i opet i u male košarice. Znači, oko 15 kg u velikoj, oko 8 kg u maloj, znači iznad onih naših uobičajenih prosjeka. Što se tiče celera, celer ćete vidjeti kao i naša poznata hobit mrkva, i celer je malo hobitast. Ali kad ga prerežete i probate, je ukusan i savršeno netaknut iznutra, znači nije sve forma, sadržaj je bitan. Evo još jedan mali dodatak vezan uz ekološku proizvodnju. Ove nekakve nesavršenosti koje nalazimo na povrću, kako lisnatom, tako i plodovitom, uvjetovane su načinom proizvodnje. Ako biljka nije zaštićena, znači različitim pesticidima, onda postoji mogućnost da neki štetnik dođe i malo načine. To ne znači da će umanjiti njenu hranjivost ili kvalitetu. I zato nastaju ova mala površinska oštećenja na patliđanu, na rajčici ili male rupice na lišću od plitve. Znači ništa od toga ne šteti povrću, ne umanjuje hranjivost, ne umanjuje kvalitetu, to je estetski moment i to je nekakav kompromis koji moramo uzeti u obzir kad želimo nešpricano lokalno domaće povrće. Uživajte u lokalnom domaćem povrću i dobar tek!